Dobrodošli poštovani, vrijeme je za vijesti. U Hrvatskoj se sve više manjak radne snage nadomješta iz stranih zemalja. Visokoobrazovani mladi koji ostaju u Hrvatskoj imaju preniske neto plaće, a tu su i suficitarna zanimanja, pa treba prilagoditi i obrazovni sustav. O neredu na tržištu rada govorilo se u Vukovaru na konferenciji organizaciji HUP-a. Prijedlog je dodatno porezno rasterećenje kojim bi došlo do povećanja neto, a smanjenja bruto iznosa plaće, dok bi se manjak u proračunu namirio kroz PDV uslijed povećane osobne potrošnje. Kad je riječ o visokom obrazovanju, Vukovarsko veleučilište, ujedno domaćin konferencije, primjer je jer nudi stjecanje deficitarnih, dobro zapošljivih zvanja. Održana je medijska konferencija povodom završetka pilot projekta Smanji otpad od hrane, kuhaj za svoje goste. Projekt je prošle godine pokrenuo Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost u suradnji s Ministarstvom gospodarstva te Ministarstvom turizma. Cilj je bio provođenje metoda u hotelskim kuhinjama kojim bi se smanjio bio otpad. Pokrenut je u dva hotela u Hrvatskoj, u Puli i Osijeku. Postignuti rezultati su ukazali na značajne uštede, što je i bio cilj, te je time pokazano i drugim hotelima da se jednostavnim mjerama mogu postići ekološki, gospodarski i financijski rezultati. Uoči sjednice Vukovarsko-srijemske županijske skupštine, župan Damir Dekanić ocijenio je prvu godinu svog mandata sa četvorkom. Dekanić je dodao kako je počela realizacija nekoliko projekata koji bi trebali potaknuti rast gospodarstva, a u svemu očekuje i potporu resornih ministarstava, posebice u sufinanciranju velikih projekata. Trenutno su najveći projekti navodnjavanja, a potrebna financijska sredstva za njihovo dovršenje kreću se u stotinama milijuna kuna. Župan Dekanić je optimističan i zbog stabilnosti županijskog proračuna, iako u svojim prognozama za jesen ističe kako moramo biti odgovorni po pitanju energenata, koji postoji sve veći problem u cijeloj Europi. Darđanska udruga Đola u zadnjih 10 godina odradila je više od 30 projekata, 40 raznih edukacija, 120 kreativnih radionica, više od 30 javnih događanja. Kao krunu prvih 10 godina u okviru projekta E-Vrisak izradili su i mobilnu aplikaciju, igricu nazvanu Mistična Baranja. Naime, upravo istraživanje mitova, bajki, legendi i priča vezanih uz Baranju jedan je od temelja na kojima planiraju svoje daljnje aktivnosti vezane uz promociju i organizaciju proizvoda kojima planiraju privlačiti turiste u Baranju. A toga doista ne nedostaje, pa već sada razvijaju programe koji uključuju interpretativne predstave, turistička vođenja, koncerte i druge zabavne aktivnosti inspirirane kulturnom i povijesnom baštinom Baranje. Vrijeme sutra, pretežno sunčano, danju vrlo toplo, ponegdje i vruće. Vjetar uglavnom slab, na istoku poslije podne povremeno umjeren sjeverozapadni. Jutarnja temperatura kretat će se od 11 do 16, a najviša dnevna na istoku od 26 do 31 Celzijevog stupnja. Toliko vijestima, više o svemu i opširnije pogledajte u Dnevniku 18. Do tada, ugodno popodne.